Iz vlade upozoravaju da je prema svim pokazateljima ponovo došlo do pogoršanja epidemiološke situacije uz apel za strogo pridržavanje propisanih mjera s ciljem sprečavanja širenja koronavirusa. Podsjećamo, ranije mjere sredinom prošlog mjeseca djelimično su ublažene, pa je dozvoljen boravak u učionicama za više od 18 učenika ukoliko je moguće u prostoriji održati socijalnu distancu, a vraćeni su i sati tjelesnog odgoja koji se nastoje održavati u školskim dvorištima i igralištima. Naravno, iza toga će se ponovo analizirati kako će stanje biti epidemiološko u županiji, donijeće se dalje odluke hoće li se te mjere produžiti ili možda čak još više ublažiti. Važeće mjere prosvjetarima su prihvatljivije u odnosu na one koje su donesene pred početak školske godine. Bez obzira i na pogoršanje epidemiološke situacije, u sindikatima smatraju da su u školama danas suvišne sve epidemiološke mjere. Smatramo da bi i naredne mjere trebale da budu olakšavajuće iz razloga što se tiče zaraze učenika, odnosno nastavnika u osnovnom odgoju i obrazovanju je minimalna, a ima škola gdje se nijedan učenik nije zarazio COVID-om. Zagovornici ukidanja mjera su i roditelji osnovaca i srednjoškolaca u Hercegovini. Iz udruženja Naša djeca odavno skreću pažnju na probleme u obrazovnom procesu uzrokovane mjerama donesenim s ciljem suzbijanja širenja virusa. Sadašnja ova odluka nas iznenađuje, prije svega zato što je ovaj put Zavod za javno zdravstvo donio takvu odluku i pitamo se otkud sada da se mimo kriznog stožera donose takve odluke. Broj zaraženih u našoj županiji nije zabrinjavajući, kako stručnjaci to ocjenjuju, i iz tog razloga smo mišljenja da je ipak trebalo pristupiti normalizaciji nastave. Iz Ministarstva obrazovanja i nauke Hercegovačko-neretvanskog kantona ponovo nisu željeli govoriti o ovoj temi, kazavši tek da se mjere donose na prijedlog Zavoda za javno zdravstvo. U konačnici, po završetku školske godine, bit će napravljena detaljna analiza, ali su bez obzira na observacije roditelja i prosvjetara u ministarstvu potpuno uvjereni da su mjere od početka bile neminovne i da su dale rezultata.